Veliki sajamski dan u Čepinu u sklopu Čepinskog proljetnog festivala, koji je doživio svoje treće izdanje. Na prodajnim štandovima najviše je cvijeća i presadnica povrća, koji su u ovo vrijeme posebno tražena roba. Evo ga, znači imamo 10, 6, 16, 2, 18, a još 2, pa da je 10, 10. Puno toga ste kupili, što će to sve biti u vrtu? Evo, bit će malo rajčice, bit će paprike, malo feferone za supruga i kod gospodina već treću godinu kupujemo, tako da smo ekstra zadovoljni. I mi koji baš nismo neki znalci, uspije nam, tako da je do gospodina zapravo. Sadite sami ili će neko drugi ovo? Samo. Na vikendici malo, kod nas kući i taj to. Šta kažete na ovaj sajam? Savršen. Mi smo isto izlagači, OPG tak slatko, pa evo, možete i do nas doći, posjetite nas, dan je divan i tako. Što čekamo? Prva liga uz ovakvu prodaju, to će biti sve u redu danas. Lipa posjećenost, ugodna atmosfera, evo, odlično. Što imate sve u ponudi? Pa evo, uglavnom u rasadu, jel? Evo ovako, na neki način priredimo da ljudi mogu što prije to posaditi, da im dođe na vrijeme. Evo. Je li sad pravo vrijeme za to? Je, kako da ne. Pred 1. maj, sad će toplina i onda ide sve. Pa radimo nešto i povrća, trenutno nismo uspjeli donijeti cvijeća, imamo ono proljetno od veliku, široku paletu proljetnica od ranog proljeća do ljeta. Tako da sajam je, evo već treću godinu, bude lijepo, proda se, nije loše i tako, ide pomalo. Kakav je interes naših ljudi za cvijeće, ali i dalje to ide ili ovisi o situaciji? Pa interesa ima, ali kao, pošto su nama ošle cijene, onda malo ljudi se zbog cijena, možda malo manje interesa, ali ko voli cvijeće, taj reskira i kupi. Među kupcima cvijeća najviše je žena, ali nije nužno pravilo, posebno kada su ovakvi događaji u pitanju. Na sajmu ispred Čepinskog centra za kulturu okupilo se mnoštvo posjetitelja. Jako lijepo, sve nam se sviđa. Aha. Prekrasno. Volite cvijeće? Volim, da. Hoćete kupiti nešto? Pa... Hoće sigurno. Ima svega lijepoga. Šta vas najviše zanima? Cvijeće. Aha. Jeste već nešto kupovali ili ćete sad te kupiti? Pa sad ćemo istom razgledamo malo sad. Sve je upotpunio i bogat cjelodnevni popratni program na pozornici i oko nje. Mogu se pohvaliti da je ovo jedan od, na području naše Osječko-baranjske županije, sada evo treći put najbolje posjećeniji što se tiče posjećenosti korisnika, jel da, svi mještana i svi oni koji dolaze, a ne samo koji dolaze i obilaze sajam, nego i oni koji izlažu svoje proizvode, 56 standova, plus ovi svi mali popratni kokice, sadržaj, jel da, i te nešto za djecu, znači skoro 60 i nešto klupa. Mislim da smo jači od gospodarskog centra, jel da, koji je onak reprezentativno izgrađen, ne samo po izlagačima, nego i po posjećenosti. Treća godina je tek jedan početak onoga što krasi jednu dobru priču u poljoprivredi. Ono što Županija Osječko-baranjska s ove strane podupiremo ovaka nastojanja da zadržimo ljude u ruralnim sredinama, u ruralnim prostorima, da im omogućimo da svoj proizvod mogu plasirati. Vidjet ćete ovdje da jako puno ljudi nudi svoju rasadu, vlastitu proizvodnju, iz vlastite proizvodnje i na taj način kupovinom, obilaskom takvih štandova podupiremo svakog proizvođača koji se s time bavi. A veliki vjetar u leđa domaćim proizvođačima bit će i novootvoreni Čepinski agropark, izgrađen na mjestu male Čepinske tržnice, koji je službeno počeo s radom. Projekt izgradnje i opremanja zgrade vrijedan oko 700.000 eura u najvećoj mjeri su financiran sredstvima Europske unije. Simbolično smo ga otvorili na treći proljetni festival. Sama simbolika, jel da, i proljetnog festivala i agroparka, onog što treba znati u budućnosti. Dva poslovna prostora, 30 i nešto kvadrata, 12 klupa. Osim 12 klupa, znači svi korisnici tih štandova će moći, imaju svoja i spremišta, imaju i sanitarne čvorove, nadkriveni su, zatvoreni su tri strana, znači ne može vjetar pirit sa županijske ceste, odnosno sjeverne strane pročelje ustakljeno, da svi oni koji prolaze i vozaju se automobilima da vide da agropark živi i da tu ima korisnika. Nema sumnje kako ovakvi objekti i događanja puno znače za svaku zajednicu i svojevrsni su jamac njezinog prosperiteta.